Prije nekoliko dana sam naišao na ovaj kratki video. Cigara je užasan grijeh. Ne može, ne smije. Ja, recimo, na slave gdje se puši cigara ne idem. Gotovo 30% Hrvata i ostalih naroda u regiji je ovisno o dimu cigarete. Pa nerijetko možemo vidjeti i svećenike i pastore kako puše. Pušenje cigareta jest loše i točka. No je li ono grijeh? Prije nego što pokušam dati odgovor, ostavite mi komentar ispod. Što vi mislite? Biblija ne govori izravno protiv pušenja cigareta, ali ga ni ne odobrava. Zato ćemo ponekad čuti prigovor da je Bog htio da ljudi puše, napravio bi im dimnjak na glavi. Netko bi na to mogao odgovoriti da je Bog htio da ljudi lete, napravio bi im krila. Ili da je Bog htio da ljudi telefoniraju, svi bismo imali telepatijske sposobnosti. Ako bismo rekli da je pušenje grijeh samo zato što je nezdravo, tada možemo reći da je pojesti masni i sočni hamburger također grijeh. Postoje djela koja su sama po sebi grijeh. Naprimjer, krađa, preljub, mržnja, zavisa, postoje i ona koja su grijeh u određenom kontekstu. Drugi argument koji se često koristi protiv pušenja je citat iz Biblije: ne znate li da ste hram Božji i da Duh Božji prebiva u vama? Naime, pušenje cigareta jest loše i točka. Najnovija istraživanja su pokazala kako samo jedna cigareta u teoriji može dovesti do srčanog udara, te da ista skručuje žile 25%. Je li ono grijeh? Kao argument protiv pušenja nam može poslužiti ovaj biblijski citat: vi imate đavla za oca i hoćete da vršite želju oca svoga. On bijaše ubojice ljudi od početka i nije stajao čvrsto u istini, jer u njemu nema istine. Kao kršćani mi imamo drugog oca, onog nebeskog. Bog je postao naš otac kad nas je istrgnuo iz vlasti tame i prenuo u kraljevstvo svoga ljubljenoga sina, u kome imamo otkupljenje, oproštenje grijeha. Međutim, tu se javlja problem. Budući da smo djeca Božja, kada pušimo cigarete, onda vršimo volju drugoga gospodara, đavla. Danas više ne moramo izvlačiti statističke podatke o štetnosti pušenja, jer čak i na kutijama cigareta piše: pušenje ubija. Što je volja đavla? Jednostavno rečeno, ubiti fizički i ubiti duhovno. Međutim, on to čini na puno razrađenih načina kao Bog ovoga svijeta. S druge strane, naš nebeski otac želi da se trudimo održavati duhovno i tjelesno zdravlje koliko je u našoj moći. Premda sam čin pušenja cigareta nije grijeh, ono postaje grijeh onoga trenutka kada je štetno za naše zdravlje ili kada nas počinje zarobljavati. Odnosno, ono je grijeh zato što time služimo volji našega staroga gospodara, volji koja se suprotstavlja svemu što je dobro, ugodno i savršeno.